Znanstvenici su godinama raspravljali može li avion podnijeti turbulenciju prilikom probijanja zvučnog zida, a da se ne razleti. Za konstruktore zrakoplova to je bilo potpuno novo područje o kojem se malo znalo. Piloti prvih mlaznih lovaca osjetili bi opasne vibracije približavajući se brzini zvuka od 1230 km/h. Naglo se povećavao otpor atmosfere i zrakoplovom se više nije moglo upravljati zbog opasnih vibracija. Američka vojska prva je riješila taj tehnički problem. Konstruirala je eksperimentalni zrakoplov nalik na puščano zrno Bell X-1. Svaki let pozorno se pripremao i analizirao. Zrakoplov je na svakom letu bio sve brži i brži. Njime je upravljao Chuck Yeager, letački as koji je u Drugom svjetskom ratu u jednome danu oborio čak 5 njemačkih zrakoplova. Nakon što bi na visini od 6000 metara bio otpušten s trupa bombardera B-29, uključivao je svoj raketni motor napunjen tekućim kisikom i etilnim alkoholom. Napokon, 14. listopada 1947. znanstvenici su dobili odgovor na pitanje može li zrakoplov podnijeti probijanje zvučnog zida. Chuck Yeager na visini od 13.700 metara ušao je u povijest. U godinama hladnog rata probijanje zvučnog zida bila je najstroža vojna tajna. Proteklo je gotovo godinu dana dok Amerikanci nisu i službeno objavili svoj veliki uspjeh. Charles Yeager desetljećima je ostao vodeći američki probni pilot. Svoj posljednji let, naravno nadzvučni, brigadni general Yeager izveo je na 40. obljetnicu prvoga na zrakoplovu koji je nosio isto ime kao i proslavljeni iz 47. Glamorous Glennis.